dušo, meni deluje kao da si ti abused as a child. Pa i nisi neki frajer, ona je riba za tebe. Bolesni ste oboje. Drži se još za 10 godina kad krenete traže pare za veštačke zube i kukove. Znači, komentari su ono, ima osuđivanja, ili ima para babica. Sad ćemo da imamo Gordaninu reakciju. Ho, ho, ho. Pretpostavljam da je nekoliko vas zbunjeno, ali ajde prvom da objasnim šta se desilo. Imao sam ideju da napravim video gdje sam kao Goca i ja u vezi, ali ona ima 60 godina. Čisto ono kao sprdnju. Samo sam htjela da pokažem Goci i da im njenu reakciju, snimim to za klip i kao ha ha, to je to, idemo dalje. Dario! Dario! Šta si zaorazno? I rekao, ja već kad sam napravio video, što ga ne bi okačio na TikTok. TikTok je onako meni, ne znam, to kače kad mi nešto pali na pamet. Znači mi imam klip na TikToku. TikTok je stvarno bizaran. Snimio sam video, znači nema ni zvuk, samo ja pokušavam neki filter koji ti izbeljuje zube. Taj klip ima preko 300.000, to sam ga slučajno okačio. Znači ono, znači, to je moj TikTok. Tako da moj TikTok je ono random totalno. I okačim ja taj video s Gocom i kad sam okačio taj video nisam mogla vjerovati šta će se sljedeće da se desi. Znači nisam se ovako ismijao, ne pamtim, brate. Ko bi rekao da eto, toliko dugo snijamo i uvijek sam razmišljao kako možemo skupimo pratioce preko 45 godina. Kada idem na analitiku kanala na YouTube, imam tu kao uzrast publike. Preko 45 godina imam samo 6% publike. A preko 55 godina 1,6. A 65 plus 1,3. 60% publike su muški. Što znači gledate zbog Goce, a? I eto ljudi, uspio sam konačno da dotaknem publiku 45 plus. Pa to je video bio sprdan, ja nisam želao odam. Mislim nisam razmišljao, ali ovo... Puno osuđivanja i puno podrške. Iznenadio sam. Evo moje babe, nisi se ovako lijepo ismeo. Ne pamtim. Ima dosta ljudi koji nisu skontali, a? Najsmješnije je što ima ljudi koji su skontali, naravno. To je većina ljudi koji su skontali. I onda imaš nakon ono, nakon zlato, nakon dijamant, nakon što, nakon par komentara. A stariji imaš ljudi koji nas podržavaju i imaš ljudi koji nas baš osuđuju. Tako da, scrolli. Ma bolite za godine, samo uživajte i ja biram samo mlađe jer sam otkačena ko mlađe, više mi one odgovaraju svemu. Žena izgleda odlično, ma koliko godina da ima, realno ona je za njega avion, to što je mlađe od nje nema veze jer i nije neki frajer. Ovo nisam očekivao uopšte. Ja sam očekivao, razumeš da će ono, par neki naš fanova će se nasmijati, to je to. Nisam očekivao ćemo, brate, ono malo slomiti internet, brate. Da kažem, znači sad nije ni kraj dana, već ima 200.000 pregleda. Pa dobro, neće potrajati da znaš, ali sve dok vam je lijepo i treba da uživate, samo pozitivno. A laže 60 godina ima, daj nemoj me. Den, neka da recept za izgled. Samo je jedan život, biraj sam. Ovo je dobro, brate. A dobro izgleda i sa 60. Znači će dobro izgledati 60. Znači ne možeš da veruješ. Jel ima neku drugaricu za mene? Bolesni ste oboje, oh my god. Trajat će neko vrijeme, onda ćeš otići sam. Uživaj dok traje podrška, poznajem takve veze. Znači ja ne verujem, vrat, šta sam... Ova žena izgleda savršeno, nema šanse da ima 60, izgleda kao da ima 38. Goco, imam tužne vesti za tebe. Klip na TikToku ima skoro 350.000 pregleda. Ja moram da ostavim tebi da nađem neku babu od 60 godina jer to je sad jako popularno izgleda. Možeš ti ljutit? Samo malo skupim subscribere, pobedi mami jedan da ću se vratiti tebi, može? Može. Stvarno. Kako se zove onaj Tinder Badu, kako se to instalirava plus 60? Znači ne znam šta ti kažem. Imaš neki komentara, ja ću brzo te čitam, ti brzo reaguješ, znači nećem sad od ceo klipa budu samo komentari. Još par godina i penzije njegova. Švalerčino, samo kupi sam sebi PlayStation 5. A ja sam i dalje single. Životno osiguranje. To je to, to je to, vrate. Hejteri će reći da šljivo zbog para. Let's go. Alexa, play this music. Motivation mix from Spotify. Kristijan ima playlistu za treniranje, a trenira da je pobedio Gocu. Alexa, play extreme farts. Alexa, play extreme farts. Alexa, stop. Alexa, fart. Sorry, I can't start repeating all of the music. Alexa, fart. Playing Bluetooth. Fart. Alexa mi izdala. That was a trumpet one. Alexa, play hard fart. What the fuck? That was a spicy one. Do you want to hear me fart? No, no, stop. Alexa, stop. Okay, just say cancel. If you don't have enough farting for the day, or say random to keep the toots coming. Random. That was a gassy one. Ja imam 27. Ovo je bilo zagrijanje za stolni tenis. Bro, I'm afraid. Veliko finale, da li Kristina možda pobedi Gocu? Prvo mini boss protiv mene i onda je Gocu final boss. 1-0. Ako pobediš, kupit ću Nokia. Dario! Šta si mogu? Nije pipnuo 100. Ne, nije pipnuo 100, jel? Oooo! Pa ja kad dođem u pobedu. Odlučujuća sljedeća. Šta ti miš ko će pobediti? Ja. Svaki čast. Pobjedio si. Ovo je moj teren. Poslika te vidi, baka, kako si ponosna. Šta je to čudo? To je kamera malo. Ajme na Slavu. Ajme na Slavu. Čak, hlade zavezam, stani. Krej, krej, ajmo krej, krej. Ajde doći. Gdje si krej, krej, gdje si krej, krej. Gledaj ga. Ej, imamo jedno iznadženje. Koje? Žmuri, ajde unutra žmuri. Ide unutra i žmuri. Čekaj, može? Vidi? Ova TV za kuhinju. TV da imaš mamu da staviš. Umjesto ovog. Pa zašto se, pa što ste se trošili? Pa ti ćeš sad biti jedinstvena, nijedna podruga. Pa već meni kažu, babu, još i uberka malo. Sljedeći put kad budemo došli kupit ćemo vrata. Gledaj ovo što je radio sve na kafu, ovaj na stop. Ma on je skočio mama na ovo i samo izbio. Na sredinu vrata izbio. Još se stoji tamo, zna da je kriv, gledaj. Šta je ovo? Šta si radio? Znači, ovaj... Nisi jedna koja je iznenadila babu. Znači, brate, ti nisi to video. Ja sam vidio kako leti kafa sa stola. Odjednom, brate, ovako cijela ovako vrata lete, brate, gore i padaju dole. Ako se dereš bolje, bolje se deri. Stani! Brojla ga Nita. Što zbojiš? Ne znam, boj se ću odlačiti, boj se ću. Ajoj, ovoj brat! Otpašće mi noga. Šutao sam je! I pljunuo sam nekoga iza. Dobro je kraj. Ako mi uđeš ovo, ja ću tebi šta god hoćeš. Pa tako povraćam u svijetu. Aj, gubi ga! Uspeo sam ovo, dragovorim! Ja sam bolji. Nije tako strašno. Ja ću povraćati. Nije tako strašno. No, poznat je! Ono nisam malo. Možda može se. Prejaki ste ovdje, ne može da se zato, ne može da krene. A, ne može može. Nisam ovako razočarao, život ne pamtim. Radnik mi je ladno, nekao previše si visok, ne može da se zato. Au, brate. Došao sam samo zbog speedija, brate, i to ne može. Tuga. A znaš da sam već odmišljala u sebi, ako povratim, vidjet će me ljudi okolo, kad bude speedy stao, ja moram s povračkom da izlazim napolje, svi će me vidjeti. Da bih ja moju majicu da me obučim. Znam, jedno moram prolazim cijelu gužu, dođem do kuće i s povračkom, vrata.